Još jednom lijep pozdrav svima i zahvaljujem na dolasku na ovu tiskovnu koja je tema prije svega energetska ovisnost Republike Hrvatske i situacija u kojoj se nalazi Republika Hrvatska i jedan ogroman pritisak koji pritišće svakog hrvatskog građanina, ali i svakog hrvatskog poduzetnika i obrtnika. O čemu pričam, kako bi jasnije dočarao, jeste jedna situacija s kojom se suočavaju poduzeća u Republici Hrvatskoj, obrtnici, gospodarstvenici, a to je da su im cijene plina kao ključnog energenta, kad se komparira prošla godina, veća za 300 do 400% u odnosu na mjesece tijekom istog perioda, naravno, prošle godine. Ono što držim ključno da je potrebno istaknuti, da je potrebno reći, da nažalost Hrvatska dugo, dugo već godina ne vodi suverenističku politiku, da je Hrvatska jedna bogata zemlja čijim, nažalost, bogatstvima i resursima upravljaju drugi i drugi imaju koristi od toga, dok, nažalost, naši vodeći političari, tajkuni, vrlo rijetko zbog svojih nečasnih radnji, koruptivnih radnji, završavaju u zatvorima, a dočim istodobno potpisuju ugovore i prodaju to nacionalno bogatstvo u bescjenje. Da bi malo bilo jasno o čemu se radi, spomenut ću samo se nekoliko stvari. Jedna od njih je svakako, sjetit ćete se svi priče ministra Tomislava Čorića i aktualne vlade o LNG terminalu na Krku, projektu u koji je Hrvatska uložila preko milijarde kuna, koji je slavodobitno najavljivan kao strateški projekt koji će, eto, diverzificirati distributivne kanale za dotok plina, osigurati dostatne i različite izvore i učiniti Hrvatsku sigurnu iz aspekta količina i cijena toga plina. To je bilo prije 3 godine. Nažalost, danas vidimo da od te priče nema ništa i da je to bila jedna isprazna marketinška priča, nazovimo je demagogijom, jednako kako je bila i priča od Badnjaka 2016. godine, kada je premijer Andrej Plenković slavodobitno najavio kako će vratiti INA-u u okrilje Hrvatske države, kako će se potruditi da njegova vlada, i to, pazite, bez dodatnog javnog zaduženja, će otkupiti dionice MOL-a, INA-ine dionice, odnosno udjele u INA-i od tvrtke MOL, i vratiti zapravo tu stratešku i tvrtku i, rekao bih, čak jednu granu industrije u okrilje matične države. Naravno da je to bilo za pozdraviti, naravno da je to dobar projekt, dobar plan, naravno da je to plan koji je na tragu sigurnosti Hrvatske države, suverenističke politike, međutim, nažalost, moram konstatirati, naravno, da od toga nije bilo apsolutno ništa. Sjetiti se naftnih polja u Sibiru, u Siriji, koji, nažalost, više nisu u hrvatskim rukama, sjetiti se koruptivnih ugovora i radnji koje je tadašnji premijer Sanader potpisao i praktično MOL isporučio u strano vlasništvo i praktično od jedne bogate države kakva je Hrvatska i u pogledu energenata, u ovom slučaju plina, učinio ovisnicu o globalističkoj politici Brisela i nalogodavaca Andreja Plenkovića.